Jutro je došlo na prstima, kao da se boji probuditi stara zvona naše župne crkve. Snijeg je sjedio na krovovima kao topli šal, a more je šaptalo ispod stijena, duboko i mirno. Sjedila sam uz prozor, držeći šalicu čaja objema rukama i gledala kako dim izlazi iz dimnjaka susjedove kuće. Ulica je bila pusta, samo tragovi mačke vodili su od vrata do kapije, kao mala tajna o kojoj nitko ne govori. Dan je počeo kao i mnogi prije, tišina, molitva, pa kratka šetnja do pekare po još vruć kruh. Ali toga jutra u grudima je nešto šuškalo, kao papir koji netko preklapa. Nisam znala je li to strah ili sjećanje. Ipak, držala sam šalicu malo jače, jer slutnja, kad se pojavi, voli toplinu. I prije nego što sam krenula u pekaru, pogled mi je zastao na starom pismu u ladici, neotvoreno, još uvijek. Miris kruha uvijek me vrati na ljeta kad smo moja majka i ja sušile lavandu na tavanu. Govorila je, kad dođe zima, sjeti se ljeta i preživjet ćeš. Te riječi, izvezene u moju kožu, nosim i danas. Sjetila sam se i trenutka kada sam prvi put ušla u kuću kćeri iz Zita, noseći kolač od oraha. Bio je to dan svjetla, a ja sam vjerovala da se ljubav množi dijeljenjem. Čula sam njegov glas, glatko pristojan, premazan onim uljem koje ne masti ruke, ali ostavlja trag u zraku. Tada još nisam znala čitati njegove tišine. Sjećanja dolaze kao valovi, svako nosi dio školjke, malo svjetlucanja, pa se povuče. I među tim valovima stoji jedan kadar, tvrdo gruba, hodnik, moj kaput na vješalici i rečenica za koju sam mislila da sam krivo čula. U tom kadru osmijeh mi se slomio bez zvuka, ali uspomena i dalje šapće. U našoj novoj kući nema mjesta za tebe. Rekao je blago, kao da me štedi, kao da je riječe nema i meka kao jastuk. Ja sam stajala držeći buket ružmarina, jer ružmarin je za sjećanje, kaže pjesma. Bol nije odmah došla, prvo se pojavila nelagoda, pa crvenilo u ušima, pa potreba da nešto ispravim u zraku, kao krivo obješenu zavjesu. Pogledala sam kćer, ali njezine su oči bile negdje iza mene, kao da gleda prozor koji se ne može otvoriti. Progutala sam taj trenutak kao prevelik komad kruha, koji grib grlo, i otišla bez scene, bez drame, jer su me učili da se dostojanstvo nosi kao medaljon ispod bluze. Ali iste noći, u svojoj maloj sobi s pogledom na zvonik, položila sam ruku na prsa i šaptala Oče naš, pokušavajući vratiti dah. A zatim sam otvorila ladicu i dotaknula ono pismo, još uvijek zatvoreno. Pekar Ivan me pozdravio kao uvijek, s kruhom koji si još parao. Za vas, gospođo Mara, s više kore, znam da volite. U njegovim rukama bilo je prosto dobro, ono koje ne pita i ne broji. Iza mene u redu stajala je žena s crvenim šalom, pogled nam se susreo i u tom kratkom spoju nepoznata toplina prešla je s jednog lica na drugo. U kafiću preko puta Mirjana mi je mahnula, donijela čaj s kriškom limuna na račun kuće, jer kuća ponekad znači i stol gdje ti netko pruži ruku. Kako si? I pitala je. Kao zima, odgovorila sam, tiha, ali drži. Nismo izgovorile imena, ni rečenice koje peku. Samo smo sjedile i gledale pahulje, koje su padale s istom upornošću kojom čovjek uči hodati nakon pada. Kad sam krenula kući, Mirjana mi je dala mali ključ. Za svaki slučaj i rekla je tiho. Nisam pitala od čega je, još. Kod kuće sam razmotala platnenu vrećicu i izvadila kruh, a onda opet ključ. Bio je starinski, s onim srkolikim rezom pri vrhu.
Za svaki slučaj i odzvanjalo je. Sjedila sam za stolom, prateći prstom pukotinu u drvu, put koji je vrijeme ucrtalo bez žurbe. U meni su se sudarala dva glasa. Jedan je govorio da nemam pravo zahtijevati mjesto, drugi je šaptao da se mjesto ponekad ne daje, nego stvara. Sumnja je hodala kućom kao nevidljivi gost, otvarala vratašca ormara i premetala meko složene ručnike. Pogledala sam kroz prozor prema moru, siva ploča, ali ispod nje život. Jesam li bila nepravedna? Jesam li nešto pogrešno učila kćer? Osjećaj krivnje stisnuo mi je pleća, a onda popustio. Stavila sam ključ u ladicu, kraj pisma. Oboje su čekali. I dok su se zvona stornja oglasila podne, netko je lagano prošao ispod mog prozora i zastao. Popodne sam otišla do župne crkve. U drvenoj klupi, izlizanoj od godina koljena i molitvi, položila sam dlan na sjajnu površinu. Mir je imao zvuk voska i tihe orgulje i u tom miru otvorila sam srce kao prozor kad sunce napokon proviri. Daj mi snage za blagost, šapnula sam. Kad sam izashala, susrela sam Antu, starog majstora koji popravlja brave i duše, svatko kako zna. Treba li što zaključati ili otključati, i nasmiješio se. Nisam znala odgovor, pa sam se samo nasmijala natrag. Na povratku, u vrtu ispred kuće, pod snijegom su se još držale grančice ružmarina, žilave kao žene iz našeg mjesta. Otrgnula sam jednu, prinesla licu i udahnula. U tom mirisu meda i soli, nešto se pomaknulo u meni, kao kotačić koji napokon sjedne na svoje mjesto. Spremila sam ružmarin u knjigu pesalama. A onda sam u poštanskom sandučiću našla malu bilješku, bez potpisa. Bilješka je imala samo jednu rečenicu: i ako želiš vidjeti, dođi večeras do stare kuće Jurića. To je bila kuća koja je godinama stajala prazna, naslonjena na borove, s pogledom na more koji reže dah. Uzela sam Mirjanin ključ iz ladice i pismo je zatreperilo pod prstima, ali ga nisam otvorila. Večer je padala brzo, snijeg je škripao pod cipelama. Stara kapija kuće Jurića škripnula je kao grlo prije suze. Ušla sam i osjetila miris vlage, ali i nešto blago, kao da je netko nedavno otvorio prozore. U dnevnoj sobi, na stolu, stajala je keramička šalica s inicijalom EM. Moje ime. I uza zid, velika kartonska kutija, uredno zatvorena špagom. Nisam je odmah dotaknula. Hodala sam polako kroz prostoriju, prstima prelazila po zrnatim zidovima, tražeći tragove nečije namjere. Zastala sam pred vratima male sobe, gdje je svjetlo bilo mekše. Vrata su bila odškrinuta, taman toliko da pozovu. U sobi se nalazio stol prekriven starim stolnjakom, onakvim kakav je moja majka čuvala za blagdane. Na njemu, kao na oltaru, ležali su papiri, nacrti, pečati, kopije zemljišnih knjiga. Srce mi je udaralo kao kad trčiš nizbrdo, a ne znaš gdje je kraj. U kutiji su bila pisma, moja, ona koja sam godinama slala kćeri, pažljivo složena i vraćena. A na dnu, crvena mapa s tvrdim koricama. Otvorila sam je i našla kupoprodajni ugovor, čist kao snijeg, kuća Jurića, prepisana na mene. U dnu stranice, 2 potpisa, Mirjanin i Ante. Nisam znala kako, ni zašto, samo sam osjetila da mi se tlo pod nogama više ne ljulja. U džepu mape bio je mali listić: i dom se ne moli, dom se gradi. Zatvorila sam oči i pustila da mi se suze sklope s trepavicama. A onda sam čula lagani zvuk skapije, netko je stajao vani, u tišini. Kad sam otvorila,
Mirjana i Ante stajali su zbijeni u svoje kapute, obrazi im crveni od hladnoće. Nisi sama, rekla Mirjana, stavljajući mi u ruku zavežljaj, platnena krpa, toplo od svježe pečene pogače. Ovo je naš način da ti kažemo, pripadaš. Ante je klimnuo, i mi ćemo pomoći oko papira, oko krova, oko svega. A ti samo uđi. Osjetila sam kako mi se ramena spuštaju, kao da netko skida teški ogrtač. Ali moja kćiv i zapela mi je riječ, kao kost. Mirjana je slegnula ramenima s blagom tugom. Djeca nalaze svoj put. Ti nađi svoj prag. Ušla sam opet u kuću, sada s njima. Miris pogače, hladan zrak, papirnati šum ugovora, sve se slagalo u novu pjesmu. Na stolu je ostalo neotvoreno pismo iz moje ladice, koje sam ponijela sa sobom. Položila sam ga pored mape i zarez je ostao u zraku, kao nepjevana nota, još. Te noći sam prespavala u kući koja je postajala moj dom. Ugasila sam sva svjetla osim jednog, u maloj sobi s pogledom na borove, snijeg je i dalje padao i činilo se da svijet šapuće i počinjemo opet. U zoru, crkvena zvona dotaknula su prozor kao prijateljska ruka. Skuhala sam čaj i narezala pogaču, podijelila prvu krišku sa sobom kao s dragim gostom. Dotaknula sam zid, prozorsku dasku, stari pod koji je škrinuo pod mojim korakom, sve je odgovaralo tiho, strpljivo. Izvadila sam pismo. Težina koverte bila je točno ona koju sam nosila u grudima godinama. Udahnula sam i naslonila ga na rub toplog čaja, da para olabavi ljepilo. Kroz staklo prozora vidjela sam ulicu kako se budi i u tom svjetlu shvatila, ponekad Bog ne otvara vrata, nego nam stavi ključ u dlan. A baš kad sam prstima zagrabila rub koverte, začulo se kucanje na vrata, tiho, poznato. Kucanje se ponovilo, nježno, gotovo stidljivo, kao da se boji prekinuti tišinu koja je mirisala na čaj i vosak. U meni je sve stalo, kao da vrijeme zastane kad prepozna glas prošlosti. Na trenutak sam samo gledala vrata, a dlanovi su mi se ovlažili. Tko god bio, došao je u zoru, kad se još ni ptice nisu usudile zapjevati. Otvorila sam vrata polako i hladan zrak ušao je poput uzdaha. Pred vratima je stajao on. Zet. U rukama mu stara vunena kapa, glava spuštena, oči tamne od neprospavanih noći. Iza njega tragovi u snijegu, dugi i krivi, kao rečenice koje nikad nisu završene. Nismo rekli ništa. Samo smo gledali jedno drugo, između daha i riječi, kao dvoje ljudi koji znaju da svaka istina ima svoje vrijeme. A onda je rekao, i mogu li samo na trenutak unutra? Nisam odgovorila, ali nisam ni zatvorila vrata. Dok je stajao na pragu, sjećanja su se razlila kao voda. Vidjela sam mladu verziju njega, onog dana kad su se oni moje kći vjenčali, u crkvi kod mora, kad je sunce obasjalo njihove ruke dok su se držali. Ja sam tada mislila, i evo, Bog im daje početak. A sada, toliko godina kasnije, stojimo pred drugim vratima, mojim. Ironija ima okus metala. Dok sam gledala kako skida cipele, čula sam odjek svog srca. I zašto sad? No istodobno i nešto tiše, i možda zato što sad možeš čuti. Kad je sjeo za stol, između nas je ostala praznina, ali i miris kruha od sinoć, onaj koji govori da je netko, makar jedan dan prije, živio u miru. On je podigao pogled i tiho rekao, i ona te traži. Riječi ona i zaparala je zrak kao pero po starom papiru. Či.
moja djevojčica s pletenicama, moja žena s očima punim razuma i zidova. Traži me, i ponovila sam, pokušavajući da zvuči mirno, ali glas mi je pukao. On je klimnuo. Bila je bolesna. Sad bolje je, ali nije ista. Svaka riječ padala je na stol poput kamenčića. Nisam ga pitala zašto mi nije rekao prije, nisam pitala ni gdje je bila, jer znam kako tišina zna biti teža od odgovora. Samo sam gledala u svoje ruke, tanke i umorne, a sjećanje me vratilo na noć kad sam sjedila pred vratima njihove kuće, čekajući da mi otvore. Te noći su svjetla gorela, ali nitko nije izašao. Sada, toliko godina kasnije, on je sjedio u mom domu, dok je moja duša tražila granicu između boli i razumijevanja. I tada sam osjetila, možda se granica pomaknula. Došla bi ti sama, rekao je, ali ne zna kako. Pogledao je prema prozoru, gdje su prve zrake jutra probijale snijeg. Nakon svega što je bilo, teško joj je. Ustala sam i natočila mu čaj. Ruke su mi drhtale, ne od hladnoće, nego od prisjećanja. Sjeli smo u tišini. Vanjština je bila ista kao nekad, isti miris peći, isti zvuk dalekih valova, ali u meni nešto novo, mirnije. Znaš, rekla sam napokon, ima stvari koje ne treba opravdavati. Samo ih treba pogledati i pustiti. On je spustio pogled, a u očima mu se nešto slomilo. Nisam znao koliko te povrijedila moja rečenica. U meni se otvorio prostor, kao pukotina kroz koju ulazi svjetlo. Nisam rekla da sam plakala svake noći. Samo sam rekla, znam. A to zname bilo je sve što sam imala i sve što je trebalo. Kad je otišao, kuća se opet umirila. No u meni se javila sumnja, ona tiha vrsta koja ne traži dokaze, samo otkida komadiće nade. Jesam li trebala ga pustiti? Jesam li trebala reći više? I što ako sve to znači da se ponovno vraćam onome od čega sam jedva otišla? Pogledala sam stol, čaj, njegove tragove na tepihu i osjetila kako prošlost nikad ne ulazi u kuću sama. Uvijek dovede goste, pitanja, strahove, stare krivnje. Ali onda sam ugledala pismo. Još uvijek neotvoreno. Kao da čeka trenutak kad ću biti dovoljno spremna da se ne slomim. Uzela sam ga, okrenula u ruci. Prepoznala sam rukopis, kćerin. Tada sam shvatila, nije ga on donio slučajno. To je bilo njeno pismo. I srce mi je zakucalo jače, kao da pita, hoćeš li sad? Sjedila sam s pismom u rukama cijelo popodne. Svjetlost je padala kroz prozor, crtajući dugačke zlatne trake po stolu. Čitala sam vanjski rub, prepoznala svako slovo kao da mi dodiruje obraz. Nisam imala snage otvoriti ga odmah. Umjesto toga, otišla sam u vrt. Snijeg je bio mekan, a pod njim su se još skrivale zelene grančice. Sagnula sam se i izvukla jedan ružmarin, onaj koji sam prošli put posadila uz molitvu. Pomirisala sam ga i osjetila mir koji nisam poznavala godinama. Možda nada ne dolazi kroz vrata, nego kroz zemlju, kroz korijen koji preživi zimu. Vratila sam se u kuću i položila pismo pored svijeće. Kad dođe večer, rekla sam tiho, otvorit ću te. Ali večer je kasnila, kao da i ona čeka moj pristanak. Kad se nebo zatamnilo, sjela sam u svijeću. Plamen je podrhtavao, bacajući sjenke po zidovima. Uzela sam nož za otvaranje pisama, onaj stari, kojim je pokojni muž donio iz Splita. Otvorila sam pismo polako,
da ne poderem rubove. Unutra, samo nekoliko redaka. Mama, nisam znala kako ti reći. U kući više nije bilo mjesta, ne zato što te ne volimo, nego zato što sam se bojala da ću opet postati dijete pored tebe. Htjela sam dokazati da mogu sama. Sada vidim da bez tebe nisam bila potpuna. Suze su mi kapale po papiru i tinta se razlila kao nebo u vodi. Na kraju pisma, rečenica, iako još imaš mjesto za mene, doći ću. Gledala sam riječi i shvatila, kuća je već imala mjesta. Samo je čekala da se otvori srce. Ustala sam i otvorila sve prozore. Hladan zrak ušao je s mirisom mora. U tom dahu sam osjetila, ovo nije kraj, nego početak. Pogledala sam zidove kuće, svaki kamen, svaki pukotinu. Ova kuća, koja je bila dar, sada je imala smisao. Nije bila nagrada, nego most. U ladici sam našla Mirjanin ključ, onaj koji me doveo ovdje. Uzela sam ga i stavila u džep. Možda ću ga sutra vratiti, možda ću ga sutra dati njoj. Noć je bila tiha, ali ne prazna. Kad sam ugasila svijeću, sobu je obasjalo blijedo svjetlo snijega. I tada sam prvi put, nakon mnogo godina, osjetila mir bez težine. Kao da su se sve molitve koje sam šaptala rasplele i sjele kraj mene. Ujutro sam spremila čaj za dvoje. Nije bilo još nikoga, ali miris je ispunio kuću kao obećanje. Zatim sam obukla kaput i krenula prema selu. Svaki korak po snijegu bio je kao rečenica koju tek učim. Kad sam stigla do njihove kuće, prozori su bili zatvoreni, ali zavjese su se pomicale. Pokucala sam. On je otvorio. Na njegovom licu trag neprospavanih noći, ali i olakšanje. Došla je i rekao je, pokazujući prema hodniku. I tada sam je vidjela, moja kći, blijeda, ali živa, oči joj pune neizrečenog. U jednom trenutku, svijet se zaustavio. Nije bilo govora, nije bilo objašnjenja. Samo korak prema naprijed. I njezin glas, tih, ali čist, i mama, mogu li ući? Držale smo se za ruke u tišini. Nije trebalo ništa reći. Sve između nas, godine, šutnje, riječi koje su pekle, rastopilo se u tom dodiru. Znaš, rekla sam tiho, nisam ti zamjerila. Samo sam čekala. Ona je kimnula, a oči su joj se ispunile suzama. Znaš li gdje sam sad? I pitala sam. U svojoj kući. Ali ona nije moja zato što je moje ime na papiru, nego zato što sam je naučila otvoriti. Kad smo zajedno izašle van, snijeg je prestao padati i iznad mora se probijala prva zraka sunca. Osjetila sam kako joj se ruka steže oko moje i znala sam, sve što sam izgubila, vratilo se, ali drukčije. U tišini smo stajale, dok se dan rađao. A s juga, s tornja, začulo se zvono. Svjetlo se prelilo preko nas i sve je napokon bilo mirno. Kuća je disala. To sam osjetila onog jutra kad sam otvorila prozore i pustila zrak unutra. U njemu se miješao miris mora i svježe pečenog kruha, kao da je netko ponovno ispisivao značenje doma. Kći je spavala u maloj sobi na katu, gdje su zavjese šuškale kao listovi molitvenika. Slušala sam njezin tihi dah i svaki mi je bio poput isprike, neizgovorene, ali stvarne. Nisam željela ništa dirati, ni pomaknuti, da ne probudimo ono krhko što se tek počelo graditi između nas.
Samo sam sjedila za stolom s rukama oko šalice čaja, gledala snijeg koji se topi na prozoru i pomislila, možda oprost ne dolazi riječima, nego jednostavno time da ostaneš. Kad je ušla u kuhinju, umotana u moj stari vuneni šal, samo sam joj rekla, čaj je još topao. A ona se nasmijala, prvi put nakon godina. Dok je pila čaj, pogled mi je pao na stari zidni sat. Isti onaj koji je moj muž popravljao, tik prije nego što je otišao u bolnicu i nikad se nije vratio. Sat je i dalje radio, ali kazaljke su bile malo iskrivljene, kao da su i one prošle nešto što ne žele pričati. Sjećaš se, i rekla je, kako je tata uvijek kasnio 5 minuta na misu. Nas dvije smo se pogledale i smijale se tiho, onako kako se smiju ljudi koji se boje probuditi uspomene. I onda je rekla, i mama, nisam znala koliko mi nedostaješ dok te nisam opet vidjela. Nisam znala što odgovoriti, pa sam samo ispružila ruku i dotaknula njezinu. Sjećanje se vratilo, ne kao bol, nego kao svjetlo kroz prozor crkve, kad se prašina pretvori u zlato. Ali ispod tog svjetla još uvijek je bilo sjenki. Te noći, kad je kuća utihnula, čula sam kako se kći prevrće u krevetu. Sišla sam tiho i našla je u kuhinji, kako sjedi za stolom, pogleda izgubljenog u čašu vode. Ne mogu spavati, rekla je. Stalno mi se vraća onaj dan, visjela sam kraj nje i pustila da govori. Rekao je da će ti to biti lakše, da si umorna, da ti treba mir. A ja sam ovjerovala. Glas joj se slomio. Nisam plakala, nisam joj rekla da sam tada plakala mjesecima. Samo sam je pustila da govori, jer bol koja se izgovori više ne jede iznutra. Znam, šapnula sam, znam, dijete. Kad su joj suze pale na stol, nisam ih brisala. Neka ostanu, neka postanu voda za ono novo što raste. Sutradan smo išle do mora. Hladan vjetar nosio je miris soli, a galebovi su rezali nebo. Hodale smo šutke po obali, sve dok nije rekla, i mama, znaš li da sam prošle godine htjela doći, ali nisam imala hrabrosti. Pogledala sam u nju, a u očima joj se prelamalo svjetlo. Hrabrost nije kad dođeš, rekla sam tiho, nego kad ostaneš. Sjela sam na stijenu, a ona se spustila kraj mene. More je bilo sivo, ali ne prijeteće, mirno, kao da sluša. Znaš, nastavila sam, kad sam bila mlada, mislila sam da su zidovi ono što čini kuću. Sad znam da je to oprost. Pogledala me, i u tom pogledu više nije bilo djeteta koje bježi, nego žene koja se vraća. Kasnije toga dana, dok sam slagala posteljinu u ormaru, začula sam šapat iz hodnika. Ona i zet razgovarali su u tišini, ali riječi su bile oštre poput zimskog zraka. Nisam mislio da će ovako biti, i rekao je. Ona ima pravo biti ovdje, i odgovorila je. Tišina. Zastala sam s plahtom u ruci. Dio mene želio je izaći, reći da je sve u redu, da nisam ljuta. Ali drugi dio, onaj stari, oprezni, rekao je da pustim. Jer neki razgovori trebaju ostati između onih koji te kuće poniznost. Kad sam kasnije izashala, on me pogledao, kao da želi reći nešto, ali nije. Samo je sjeo u auto i otišao. I opet sam ostala s onom starom sumnjom, jesam li ja ta koja previše oprašta, ili oni koji prekasno uče ljubav. Popodne smo pekle kruh zajedno. Ona je mjesila tijesto, a ja sam dodavala brašno. Nikad nisam naučila, i rekla je smijući se, i uvijek je ispadao tvrd.
jer nisi dodavala dušu, i rekla sam. Nas dvije smo se smijale, a miris kruha ispunio je kuću do krova. Kroz prozor sam gledala snijeg kako se pretvara u kišu i pomislila, možda se sve u životu jednom pretvori, ako mu damo dovoljno vremena. Znaš, mama, i rekla dok je vadila kruh iz pečnice, i možda bih mogla opet doći češće. Pogledala sam je, srce mi je poskočilo. Kuća je otvorena i rekla sam. I to sam mislila. Jer prava vrata ne zatvaraju se ključem, nego strahom. A strah sam, barem taj, već naučila otpustiti. Nekoliko dana kasnije zazvonio je telefon. Bila je to Mirjana. Maro, čula sam, vratila se. Da, rekla sam, i vratila se. S druge strane tišina, pa uzdah, Bog zna kad treba. Te riječi su mi ostale cijeli dan u mislima. Kad je kći otišla u selo po potrepštine, otvorila sam staru kutiju u kojoj su bile moje bilježnice. Našla sam jednu, s ispucalim koricama. Unutra, zapisi, pisma koja nikad nisam poslala. Svaka rečenica bila je komad srca, napisan, pa precrtan. U jednom od njih pisalo je, ako ikad dođeš, neću te pitati zašto si otišla. Naslonila sam se na zid i zaplakala. Ne od tuge, nego od olakšanja, jer ono što sam tada napisala, sada živim. U večernjim satima, dok smo gledale snijeg kroz prozor, ona je rekla, i mama, prodali smo onu kuću. Nije bilo lako, ali želim da znaš, novac sam prebacila na tvoje ime. Da možeš popraviti ovu. Pogledala sam je u čudu. Dijete, ne treba mi to. Znam, rekla je, ali želim da budeš sigurna. Da nikad više ne moraš čekati pred ničim vratima. U meni se nešto srušilo i ponovno rodilo. Nisam mogla ništa reći, samo sam je zagrlila, prvi put nakon toliko godina. Nije bilo velike geste, samo dah, samo ruke. I tada sam shvatila, to nije bila milostinja. Bio je to krug koji se zatvorio, ljubav koja je pronašla put nazad. Narednih tjedana kuća se punila smijehom, mirisima, koracima. Dolazili su susjedi, nosili kolače, govorili i konačno opet svjetlo u ovoj kući. A ja sam samo klimala i zahvaljivala Bogu. Jednog jutra kći je predložila, i znaš, mogli bismo otvoriti mali pansion za hodočasnike. Ova kuća ima dušu. Pogledala sam je i nasmijala se, i ima krevete. Smijale smo se dugo, iskreno, dok su se golubovi skupljali na prozorskoj dasci. Kad je otišla u grad po papire, ostala sam sama u tišini koja više nije boljela. Sjela sam za stol, pogledala nebo i rekla, i hvala. Nije bilo kome, ali vjerujem da je netko čuo. Te večeri, kad se vjetar smirio, upalila sam svijeću na prozoru. Nije to bila navika, nego znak, onaj koji govori da se netko vratio kući. Pogledala sam zidove, knjige, prozore što su disali toplinom. Ova kuća više nije bila samo moja, bila je svjedok da oprost može promijeniti krv u svjetlo. Kroz staklo sam vidjela snijeg kako blista pod mjesečinom. I tada sam znala, sve što sam izgubila, zapravo me vodilo ovamo. Do tišine koja više ne boli, do svjetla koje ne zasljepljuje, nego grije. Sagnula sam glavu i šapnula, dom. A kad sam podigla pogled, u daljini sam vidjela dvije silite kako hodaju prema kući, kći i zet, ruku pod ruku. I dok su se približavali,
Otvorila sam vrata prije nego što su stigli pokucati. Proljeće je stiglo tiše nego ikad. Kao da se nije htjelo hvaliti, nego samo proviriti, pustiti da ga osjetim u mirisu zemlje i cvrkutu vrabaca pod krovom. Kći je još spavala, a ja sam izashala u vrt. Snijeg se otopio i ispod njega su niknule prve ljubičice, sitne, ali uporne, kao i žene iz našeg kraja. U ruci sam držala šalicu kave i gledala more u daljini, sivo i blago. U tišini sam zahvaljivala. Ne naglas, ne kroz molitvu, nego onim tihime hvala i koje se šalje srcem, bez riječi. U kući sat je otkucavao mirno i znala sam, ovo nije kraj, nego poglavlje koje miriše na novi kruh. Kad sam se okrenula prema kući, kroz prozor sam vidjela dvije sjene. Zet i kći. Zajedno razgovarali su tiho. Srce mi se stegnulo, ali ne od straha, nego od slutnje da dolazi razgovor koji će sve promijeniti. Kad sam ušla, sjetila sam se prvog dana kad sam upoznala svog zita. Bio je mlad, ozbiljan, pomalo zatvoren. Zna raditi, mama je govorila je kći tada s ponosom. I zna se smijati kad popusti. Ja sam vjerovala. Godinama kasnije, kad su počele prve napetosti, kad su riječi postajale hladne, rekla sam joj da ljubav nije dužnost. Ona se tada samo nasmijala i rekla, i tata bi ti rekao da pretjeruješ. Možda i bi. Ali sada, dok su sjedili ispred mene, sjećanje se spojilo s trenutkom. Gledala sam ih oboje, starije, umornije, ali nekako stvarnije. Moramo ti nešto reći, počeo je on. Ton mu je bio tih, bez one tvrdoće koju je nekad nosio. Zato smo došli. Pogledala sam ga ravno u oči, prvi put bez straha. Prodali smo sve i rekao je, spuštajući pogled. I nemamo gdje. Kuća je ostala tvoja. Ali ako dopustiš, došli bismo neko vrijeme, dok ne nađemo nešto svoje. Tišina. Čula sam od kucaje sata, čula sam kako drvo u peći puketa. U meni se sve stisnulo. U istom trenutku vidjela sam onu ženu, sebe, kako stoji pred njihovim vratima, s buketom ružmarina u ruci. Osjetila sam kako joj se bol vraća, kao hladna voda niz vrat. Znači, sad ima mjesta, i pitala sam mirno. Nije bilo ironije, ni ljutnje. Samo pitanje, golo i tiho. On je sjeo, poguren, a kći je spustila glavu. Znam, rekla je tiho, znam kako zvuči. Ali sada znam i što znači biti bez mjesta. Nisam znala trebam li plakati ili se nasmijati. Samo sam ustala i rekla, i pođite sa mnom. Povela sam ih u dvorište, do zida iza kuće. Tamo gdje sam s Mirjanom posadila maslinu prošle jeseni. Ovo je njezin korijen, rekla sam, iako još nema krošnje. Kad raste, ne pita tko je pogriješio. Samo traži svjetlo. Gledali su u mene bez riječi. Kuća ima mjesta, nastavila sam, ali pitanje je, imate li vi mjesta u sebi? On je zatvorio oči, duboko udahnuo. Ne tražimo oprost, rekao je. Samo priliku da budemo bolji. Pogledala sam ga i po prvi put vidjela čovjeka, ne sjenu onoga što je bio. U tom trenutku u meni se nešto slomilo, ali nije boljelo. Samo se otvorilo. Onda, rekla sam, pođite unutra. I donesite kruh. Te večeri sjedili smo za stolom svi troje. Tišina nije bila teška,
ali bila je nova. On je gledao oko sebe, kao stranac u vlastitoj kući. Znaš, rekao je, nikad nisam mislio da ću opet biti ovdje. Nija, odgovorila sam. I to je bilo dovoljno. Kasnije, kad su otišli na spavanje, sjedila sam uz prozor i gledala svijeću na stolu. U plamenu sam vidjela svoje sumnje, kako titraju, ali ne gase se. Jesam li pogriješila? Jesam li trebala ih pustiti da sami nauče? Ili je ovo baš ono što se od mene traži? Kad se svijeća ugasila, odlučila sam ne tražiti odgovore. Samo hodati naprijed, pa makar i sporo. Jer svaka sumnja, ako je preživiš, postaje vjera. U danima koji su slijedili, kuća je opet živjela. Kći je čistila tavan, on je popravljao vrata. Ja sam kuhala. Miris juhe i drva spajao se s toplinom u zidovima. Jedne večeri donio mi je komad daske i rekao, napravit ću ti novu klupu za vrt. Pogledala sam ga i vidjela trud, onaj iskreni. Hvala, i rekla sam. Ali napravi je čvrstu, da izdrži suze. On se nasmijao prvi put otkako je došao. I taj osmijeh bio je znak da se led topi. Možda ne brzo, ali sigurno. Kad sam kasnije izashala u vrt, vidjela sam kako se svjetlo svijeće iz kuhinje presijava kroz prozor. To je bilo to, znak da Bog još uvijek obnavlja domove u kojima se molitva ne čuje, ali živi. Nekoliko tjedana kasnije, Mirjana je došla s torbom punom peciva. Čujem da ti se kuća opet puni, rekla je kroz smijeh. Bog voli kad se toplina dijeli. Sjeli smo, pajle kavu i pričali o svemu što je prošlo. Kad su ušli kći i zet, Mirjana je ustala i zagrlila ih kao stare prijatelje. Sve je to život, i rekla je. Jednom izgubiš, jednom pronađeš. Nakon što je otišla, kći je donijela album starih fotografija. Listale smo ih polako, smijale se, a na jednoj slici, moj muž, s rukama punim cementa, gradi zid oko kuće. Vidi, i rekla sam, i on je znao da zidovi ne traju, ali svejedno ih je zidao s ljubavlju. Pogledale smo se i shvatile da sada gradimo nešto drugo, zid bez kamena. Jednog jutra pronašla sam pismo na stolu. Nije bilo potpisano, ali rukopis sam odmah prepoznala, zetov. Pisalo je, i znaš, Mara, nisam znao što znači dom dok ga nisam izgubio. Sad, kad ga opet osjećam, shvaćam da ga nisi ti vratila meni, nego ja tebi. Hvala. Pismo sam presavila i položila pored svijeće. Nisam plakala. Samo sam osjetila mir, onaj duboki, koji dolazi kad netko prizna ono što nisi ni tražio. Pogledala sam kroz prozor i vidjela kako kći vješa rublje, dok vjetar njiše bijele plahtice kao zastave mira. U tom prizoru shvatila sam, kuća nije više moja. Ona pripada svima koji su naučili tražiti svjetlo kroz rane. Tih dana sve se promijenilo. Ljudi su dolazili i odlazili, ali u kući je ostajala neka nevidljiva toplina. Navečer smo svi zajedno molili, prvi put nakon mnogo godina. Nije to bila duga molitva, samo je hvala ti za današnji dan. I bilo je dovoljno. Kći je jednom rekla, i znaš, mama, mislim da nas je sve ovo spasilo. Pogledala sam je i kimnula. Ne nas, rekla sam, nego ono što smo u sebi pronašli. Kad su zaspali, izišla sam van. Maslina je već imala prve listove. Dodirnula sam ih i osjetila život pod prstima. Ispod njih,
Zemlja je mirisala kao djetinjstvo. Kad je došla prva nedjelja bez snijega, crkvena zvona su zvučala mekše. Obukla sam kaput i svi smo zajedno otišli na misu. Ljudi su nas gledali, neki s čuđenjem, neki s osmijehom. Sjeli smo u zadnju klupu i u jednom trenutku, dok je sunce ulazilo kroz vitraj, pogledala sam prema njima. Ruke su im bile isprepletene. U tom svjetlu sve se činilo novo, i kuća, i mi, i put koji nas je doveo ovdje. Kad smo izašli, na crkvenom pragu stajala je Mirjana. Samo je klimnula, s onim tihim osmijehom koji sve razumije. I dok smo silazili niz stepenice, osjetila sam, oprost nije kraj. To je dom koji te čeka, i kad misliš da nemaš gdje. Ljeto je došlo nečujno, kao da ne želi remetiti mir koji smo tek pronašli. Zrak je bio gust od soli i smilja, a kuća se grijala u svjetlu koje je ulazilo kroz otvorene prozore. Ujutro sam izlazila boza na kamen ispred kuće, osjećajući kako me zemlja prima natrag. Sve je bilo jednostavno, kruh, smokve, miris lavande u zraku. Kći je sad već imala naviku svako jutro paliti svijeću na prozoru i za mir, kako je rekla. On je svirao stari radio i popravljao ogradu, a ja sam gledala njih dvoje, kako šute, ali više ne šute protiv, nego zajedno. Kuća je imala svoj ritam. I u tom ritmu ja sam po prvi put nakon dugo vremena disala bez težine. No, tog jutra poštar je donio pismo. Na njemu pečat iz Splita. Srce mi je zatreperilo. Nije bilo ime, samo za Maru, iz starog vremena. Kad sam otvorila omotnicu, ispala je stara fotografija. Ja, moj muž i mala djevojčica na rivi, osmijeh raširen do neba. Ispod slike nekoliko redaka, rukom koju sam odmah prepoznala. Bio je to rukopis starog svećenika iz našeg mjesta, Don Ante, koji je prije mnogo godina otišao u samostan. Draga Maro, i pisalo je, i ako ikada dođeš do kuće u kojoj nemaš što oprostiti, sjeti se, tada počinje vrijeme davanja. Zatvorila sam oči i vidjela onaj dan kad sam s njim razgovarala nakon sprovoda muža. Rekao mi je tada, nemoj zatvoriti srce, jer Bog najčešće kuca kroz one koje najmanje želiš vidjeti. Nisam ga tada razumjela. Sad jesam. Pogledala sam kroz prozor i vidjela svog zita kako nosi kantu boje, brižljivo farba ogradu. Taj prizor bio je odgovor koji nisam znala da tražim. Ali život ne dopušta da mir traje bez kušnje. Par dana kasnije, kći se vratila iz grada s izrazom koji nisam vidjela dugo. Mama, i rekla je, i prodaja kuće nije prošla kako smo mislili. Dio novca nestao je. Banka kaže da postoji dug. Srce mi je zastalo. Koliki dug? I pitala sam. Dovoljno velik da bismo sve izgubili, opet. Sjele smo u tišini. U meni se probudio stari strah, onaj osjećaj da će me opet život staviti pred vrata. Ali ovaj put nisam osjetila paniku. Samo mir, težak, ali mir. Nećeš izgubiti ništa, rekla sam. Jer ono što sada imamo ne može se uzeti. Suze su joj pošle niz lice. Ne znam kako ćemo sve srediti. Znam ja, rekla sam i ustala. Na polici, kraj pesalama, bio je ključ Mirjanine kuće, onaj koji nikad nisam vratila. Otišla sam do Mirjane odmah nakon ručka. Sjedila je u svom vrtu, okružena lončanicama i mačkom koja je spavala na suncu.
Znaš, i rekla je, kad sam joj ispričala sve, Bog voli kad čovjek misli da nema izlaza. Tad napravi novi. Izvadila sam iz torbe onaj ključ i položila ga pred nju. Tvoje, rekla sam. Kuća Jurića, sada je dom. Želim da tamo dolaze ljudi. Oni koji nemaju gdje, kao što ja nisam imala. Mirjana me gledala, oči joj su se zacaklile. Hoćeš otvoriti vrata? Kimnula sam. I tako je, iste večeri, na oglasnoj ploči kraj crkve, osvanula poruka: i dom mira, mjesto odmora i kruha za umorne. Bila je to ista kuća koja je nekad meni promijenila život. Sad će promijeniti drugima. Te noći nisam mogla spavati. Sjedila sam uz prozor i gledala mjesec kako se ogleda u moru. Pitala sam se jesam li pogriješila. Možda sam previše dala. Možda će opet netko doći, uzeti, otići. Ali kad sam pogledala prema katu, gdje su kći i zet spavali, osjetila sam miris kruha iz pećnice, onaj koji sam zaboravila isključiti. Taj miris me vratio. Ustala sam i otišla do kuhinje. Na stolu, pored svijeće, našla sam poruku od kćeri: i mama, nisi sama u ovome. Naslonila sam se na zid i tiho zaplakala. Suze su bile mekane, one koje čiste. I tada sam osjetila, sumnja više nije neprijatelji. Ona je znak da mi još uvijek stalo. Sutradan stigla je pošta. Mirjana mi je poslala omotnicu. U njoj nekoliko potvrda i ključevi. Za dom mira, pisalo je: sve tvoje, formalno i srcem. Nisam mogla vjerovati. Kuća, ona ista koju sam mislila da sam samo privremeno čuvala, sada je postala moja zakonski. Pokazala sam pismo kćeri. Znači, a ti si sada vlasnica dviju kuća, i pitala je. Ne, i odgovorila sam, i samo dvije otvorene duše. Sjele smo i gledale planove. On će popraviti krov, ona će brinuti o gostima. Ja, kuhat ću i slušati. Jer svatko ima svoj dar, a moj je da držim tišinu toplom. Prvi gosti došli su mjesec dana kasnije. Stariji par iz Slavonije, koji je izgubio dom u poplavi. Donijeli su sa sobom kruh i malu ikonu. Za kuću koja prima, rekli su. Kad su otišli, ostavili su pismo zahvale. Ovdje smo spavali mirno, kao kod majke. Čitala sam te riječi i suze su mi navirale. Kao kod majke. Nikad nisam mislila da ću to opet čuti. Kad sam kasnije sjedila pred kućom, gledajući zalazak sunca, kći je i zashala i sjela kraj mene. Znaš, mama, rekla je, možda si ti naučila svijet što znači dom. Ne, i rekla sam, i svijet me naučio što znači gubitak, a Bog mi je dao priliku da ga pretvorim u nešto ljepše. Jednog jutra, dok sam čistila sobu gostima koji su upravo otišli, pronašla sam mali križ od masline ispod jastuka. Bio je grub, ručno rezbaren, ali nosio je toplinu. Uzela sam ga i osjetila pod prstima istu teksturu kao i koru masline iza kuće. Na njemu, urezane riječi: i svjetlo je u tebi. Nisam znala tko ga je ostavio, ali te riječi su mi ušle u srce. Te večeri, upalila sam svijeću i položila križ na prozor. Dok sam gledala kako plamen pleše, osjetila sam da sve što se dogodilo, od boli do oprosta, nije bilo slučajno. Svaki korak, svaka rana, bila je priprema za to da postanem svjetlo nekom drugom. Dani su prolazili, kuća se punila i praznila,
kao pluća koja dišu svijet. Ljudi su dolazili umorni, a odlazili smireni. Kći je jednom rekla: "I mama, mislim da si sada točno tamo gdje si trebala biti." Pogledala sam je i nasmijala se. Da, ali trebalo mi je pola života da stignem. Ona se nasmijala natrag. Vrijedilo je. Navečer smo pekle kolače, a on je svirao stari radio. Vanjski svijet više nije bio prijetnja, nego poziv. Kuća je svjetlila poput svjetionika, ne zato što je bila savršena, nego zato što je svaka njena pukotina pustila malo više svjetla. Jednog dana na kapiji se pojavio poštar, isti onaj koji je prije mnogo godina donio ono prvo pismo. U ruci je držao malu kuvertu. "Za gospođu Maru", rekao je. Otvorila sam je i unutra samo jedna rečenica: "Tko jednom nauči dijeliti svjetlo, nikad više ne živi u mraku." Bez potpisa. Pogledala sam prema kući. Kći je zalijevala cvijeće, on je popravljao ogradu, a iznutra se čuo smijeh gostiju. U tom trenutku shvatila sam, više nije važno tko je napisao poruku. Važno je što je istina. Jer sada, kad pogledam kroz prozor, vidim svjetlo. I ono više nije samo moje. Jesen je stigla polako, kao stara prijateljica koja zna da ne mora žuriti. Lišće masline požutjelo je samo po rubovima, a zrak je imao onaj miris soli i kruha, koji se ne može objasniti, samo doživjeti. Kuća je disala mirno, puna sjećanja, glasova i koraka koji su u njoj ostavili trag. Gosti su odlazili, dolazili novi, ali svaka tišina između dolazaka bila je posebna, gusta, topla, živa. Sjedila sam pred kućom s vunenim šalom oko ramena i gledala more. Na trenutke činilo mi se da čujem njegov glas, mužev, onaj stari, blag ton kad bi govorio: "I vidiš, Mara, sve se jednom vrati." Naslonila sam glavu na zid kuće. Osjetila sam da je u pravu. Sve se zaista vratilo, ali ne isto, nego pročišćeno. I onda, iznutra, začula sam korake. Lagane, poznate. Kći je izashala s knjigom u ruci. "Čitam tvoje bilješke", i rekla je s osmijehom. "Ove što si pisala prije puno godina. Imaš lijep rukopis." Sjela je kraj mene, a ja sam gledala u nju, zreliju, smireniju, onako kako sam je oduvijek željela vidjeti. "Znaš", rekla je, nikad mi nisi pričala kako si zapravo kupila ovu kuću." Nasmijala sam se. Nisam je kupila. Bila mi je dar. Kad sam je prvi put vidjela, nisam znala da je moja. Samo sam osjećala da će me promijeniti. "I jeste", rekla je tiho, "i promijenila je sve nas." Gledale smo prema moru, a između nas je bilo ono rijetko razumijevanje koje ne treba riječi. Vjetar je prevrtao stranice knjige u njenom krilu i na jednoj, između rečenica, ostao je pritisnut cvijet ružmarina. Tog popodneva stigla je vijest da je Mirjana preminula. Sjedila sam dugo s pismom u ruci, nijemo. Nisam plakala odmah. Tek kad sam otvorila ladicu i vidjela onaj stari ključ, onaj koji me jednom spasio od samoće, tada su mi suze potekle. Kći je sjela kraj mene i stavila mi ruku na rame. "Bila je tvoja prijateljica." "Više od toga", rekla sam. "Ona je bila vrata." I to sam mislila. Jer Mirjana nije samo dala kuću. Dala mi je nadu, kad sam mislila da je gotovo. Otišle smo zajedno na sprovod.
Ljudi su šaptali molitve, lišće je padalo po svježem grobu. Stajala sam, gledala križ i šaptala, i hvala. Jer nekad je hvala najdublja molitva. Kad smo se vratile kući, u poštanskom sandučiću čekalo me još jedno pismo, bez adrese pošiljatelja. U pismu je bio samo komad papira, s jednom rečenicom rukom Mirjane: i ako čitaš ovo, znači da znaš, dom nije mjesto, nego čovjek koji ga stvara. Papir je mirisao na lavandu i staru tintu. Nisam znala kad ga je napisala, ali znala sam da ga je poslala na vrijeme. Toga dana odlučila sam posaditi još jednu maslinu, pored on prve. Kći i zet pomogli su mi. Za nju, rekla sam. Da ima korijen ovdje, kao i ja. Kad smo završili, zemlja je mirisala na vlagu i život. On je donio kamen s plaže i položio ga pod stablo. Da je čuva i rekao je. Tog trenutka, u tišini koja je nastala, shvatila sam, možda je sve ovo bilo da naučim kako oprostiti, ali i kako pustiti. U noćima koje su slijedile, često sam ustajala i šetala kućom. Slušala sam kako drvo diše, kako zidovi i šume kad vjetar prolazi kroz pukotine. Ponekad bih se pitala, jesam li učinila dovoljno? Jesam li bila dobra majka? Jesam li previše šutjela? Tišina bi mi odgovarala, ne riječima, nego toplinom. Jedne takve noći stala sam pred ogledalo. Lice mi je bilo iscrtano borama, ali oči su bile mirne. Jesam, šapnula sam. Učinila sam sve što sam mogla. I prvi put, vjerovala sam si. Kad sam se vratila u krevet, kći je spavala u sobi do moje. Njeno disanje bilo je mirno i to je bio zvuk koji me uspavao. Proljeće se vratilo ranije te godine. Ljudi su opet dolazili u dom mira i svaki put kad bi netko zatvorio vrata za sobom, kuća bi zasjala malo više. Počeli smo voditi bilježnicu, knjigu gostiju. U njoj su pisali stihove, zahvale, male ispovijedi. Jedne večeri čitala sam redak koji me zaustavio, ovdje sam prvi put nakon smrti supruge osjetio da mogu disati. Zastala sam, pritisnula dlan na stranicu i osjetila da se srce otvara. Vidiš, Mare, rekla sam sebi tiho, nisi uzalud ostala. Kad sam zatvorila knjigu, svjetlo svijeće obasjala je križ od masline na prozoru. Činilo se kao da diše. Na uskrsno jutro, kuća je bila puna ljudi. Djeca su trčala po dvorištu, smijeh se miješao s pjesmom crkvenih zvona. Donijela sam kolače i postavila ih na stol. Mama, rekla je kći, i ovaj dom više nije samo tvoj. Postao je utočište. Pogledala sam je, a u očima joj se presjavalo isto ono svjetlo koje sam nekad tražila. To je dobro, i rekla sam. Tako i treba biti. U tom trenutku, kroz vrata je ušla starija žena, držeći malu vrećicu. Netko vam je ovo poslao, i rekla je. Otvorila sam, a unutra, mala, bijela svijeća i poruka, i za one koji su jednom bili sami. Srce mi se stisnulo. Nisam znala tko ju je poslao, ali znala sam da poruka pripada svima koji su ikada čekali da ih netko pozove unutra. Te večeri, kad su svi otišli spavati, sjedila sam uz prozor. U daljini, nebo je gorjelo od zalaska. U tom trenutku shvatila sam nešto što mi nikad prije nije palo na pamet, možda mi zet nije bio prepreka, nego učitelj. On je bio onaj koji me naučio da dostojanstvo ne znači zidove, nego tišinu koja ne mrzi. Kći me naučila da ljubav nije uvijek meka,
ali da vrijedi rasti kroz nju. A Mirjana, ona me naučila da Bog ne dolazi samo kroz crkvena vrata, nego i kroz tuđe pogreške. Nasmijala sam se kroz suze. Jer ponekad, kad sve shvatiš, nije ti potrebna ni riječ. Samo zahvalnost. Ljeto je opet stiglo, a kuća je blistala od života. Masline su imale prve plodove i svaka grančica nosila je sjaj kao svjedočanstvo. Jednog popodneva došla je moja unuka, kćerina kći. Sjedila je na pragu i pitala: "I bako, čija je ovo kuća?" Pogledala sam je i rekla: naša." "A kad tebe ne bude?" Nasmijala sam se. "Onda će biti tvoje, ako naučiš čuvati mir." Nije sve razumjela, ali se nasmiješila onim istim osmijehom koji sam nekad imala ja. Tog trenutka shvatila sam, krug se zatvorio. Ono što sam izgubila, sada živi u njoj, u njenom pogledu, u ovom zraku koji miriše na sol i oprost. Te posljednje večeri ljeta, kad su se galebovi vraćali u luke, sjela sam pred kuću i upalila svijeću. Vjetar je bio blag, nebo puno zvijezda. Sve je bilo mirno, savršeno mirno. Čula sam balove, daleka zvona i dah svijeta koji diše zajedno sa mnom. "Bože, šapnula sam, ako je ovo kraj mog puta, hvala ti." I u tom trenutku nisam osjetila tugu, nego beskrenu nježnost. Jer sve što sam ikad bila, kći, žena, majka, prijateljica, strankinja, domaćica, sve je stalo u taj trenutak tišine. Kći je izashala, stavila ruku na moje rame i rekla: "I mama, večera je gotova." Pogledala sam je i nasmijala se. "Dolazim." Ustala sam polako, okrenula se prema kući i posljednji put pogledala svjetlo koje treperi na prozoru. A onda sam ušla. Jer dom je, napokon, bio potpun.